U ovoj vježbi ćemo koristiti mikrobit u kombinaciji sa modelom vodenog kola. Model vodenog kola nam služi za dokazivanje pretvorbe vodene energije u kinetičku energiju koju koristimo za obavljanje određenog rada. Mikrobit će nam u vježbi poslužiti kao dodatni uređaj koji će zapravo mjeriti vrijeme gibanja, tj. obavljanja određenog rada. Također, osim vodenog kola i mikrobita, u vježbi smo koristili još i konopac kojim smo povezali mikrobit sa vratilom vodenog kola, te smo također koristili i dodatne gumice s kojim smo pričvrstili baterije uz sami mikrobit. Princip rada mikrobita je da zapravo ukoliko vodeno kolo stvara kinetičku energiju, mikrobit se pravocrtno giba i na ekranu se prikazuje vrijeme gibanja u sekundama. Ukoliko se vodeno kolo ne okreće, mikrobit se ne giba i vrijeme se na ekranu ne prikazuje. Za naš primjer ćemo koristiti ručno okretanje vodenog kola umjesto vodene energije. Pokušajmo izmjeriti koliko je vrijeme potrebno da mikrobit pređe recimo put od 20 cm. Vidimo da je bilo potrebno 7 sekunda da mikrobit pređe put od 20 cm.